tajne stvari koje djevojke nikad neće reći muškarcima. Ne razmišljajte naglas o svojim odlukama. Žene mrze neodlučne muškarce, čak i kada ta odlučnost vodi boljim izborima. Stoga bolje je brzo donijeti i pogrešnu odluku, nego ne donijeti nikakvu odluku. Nijedna djevojka ne želi muškarca kojeg ne želi niko drugi. Muškarac je privlačniji djevojci ako se i druge djevojke zanimaju za njega. Ljudi imaju tendenciju tražiti od drugih smjernice kako se ponašati ili šta cijeniti. Kada je muškarac poželjan od strane drugih, to djevojci signalizira da on ima poželjne kvalitete i da je vrijedan ulaganja. Djevojke u praksi potajno čeznu za muškarcem koji ima standarde i nemilosrdno ih primjenjuje na isti način na koji to one čine prema muškarcima. Žena se voli osjećati posebnom što je njen muškarac odabrao nju u odnosu na druge opcije koje je imao. Radite zabavne i uzbudljive stvari i djevojke će vas zbog toga smatrati atraktivnijima. Sve što je potrebno je ustati s kauča. S obzirom na to da većina muškaraca ne može ni to, ustajanje s kauča automatski vas stavlja ispred mnogih muškaraca koji su potajno dosadi svojim djevojkama. Naučite slušati. Žene vole muškarce koji ih stvarno slušaju. Pažljivo slušanje djevojke učinit će vas da izgledate kao znatiželjan muškarac, a to je posebno vrijedno jer vam daje vrijedne informacije za daljnju komunikaciju. Stav koji djevojke voli je kada muškarac nije pretjerano uložen ili emocionalno pogođen situacijom u kojoj se nalazi. Može djelovati pomalo odvojeno ili zabavljeno, kao da posmatra situaciju s pozicije superiornosti. Također se odnosi na sposobnost muškarca da kontroliše i usmjerava situaciju s lakoćom i samopouzdanjem. Djevojke voli dobar muški parfim. Dobar miris može biti važan faktor atraktivnosti, a također može pomoći u stvaranju pozitivnog prvog utiska. Ugodan miris pokazuje da muškarac vodi računa o sebi i pazi na svoj izgled i higijenu, što je mnogim djevojkama poželjna osobina. Vrlo je važno kako hodate i kako nosite odjeću. Način na koji osoba hoda i predstavlja se može imati značajan utjecaj na to kako je drugi doživljavaju. Samouvjereno hodanje i staloženo držanje može biti jako atraktivno. Osim toga, način na koji se osoba oblači i predstavlja kroz odjeću može pružiti uvid u njen lični stil, ukus i karakter. Žene vole visoke momke i mogu ih privlačiti viši muškarci, jer visina može biti znak dobrog zdravlja i dobre genetike. Osim toga, viši muškarci smatraju se boljim zaštitnicima, a i veća visina povezana je s većom zaradom. Djevojke vole kad je momak samouvjeren. Muškarac koji stoji uspravno održava kontakt očima i ima opušteno držanje, vjerovatnije će biti doživljen kao samouvjeren od muškarca koji je zgrčen, izbjegava kontakt očima i djeluje nervozno. Isto tako jasan i artikulisan govor pokazuje samopouzdanje. Djevojke žele muškarca koji je u kontroli. Vjerovatnije je da će muškarac koji preuzima odgovornost u situaciji, samouvjereno donosi odluke i jasno izražava svoje namjere, biti doživljen kao privlačan i poželjan, nego muškarac koji je neodlučan, pasivan ili nesiguran. Žene ne mogu odoljeti muškarcu koji projektuje stav uzmi ili ostavi. Takav stav ne znači biti grub, distanciran ili nezainteresovan, već znači da iako je možete voljeti i hvaliti je, umirivati je i davati joj poklone, u pozadini svega je stav koji govori mogu otići ako je potrebno i pronaći neku novu osobu. Trebali biste zezati svoju djevojku gotovo svaki dan njenog života, jer one vole muškarce koji su zabavni i ne shvataju sve ozbiljno. Nevažno je o čemu se zezate, važno je da to možete reći uz osmije i na razigran i zabavan način. Razigranost i humor mogu unijeti lagan i zabavan element u interakciju između dvoje ljudi, što može pomoći u izgradnji dublje emocionalne veze.